kolona sjećanja za Škabrnju. Mimohod Nadin Škabrnja. Vrijeme sutra nestabilno. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Pratite vijesti dana. Samo toga dana u Škabrnji je ubijeno 43 civila i 15 branitelja. Kolonom sjećanja korak po korak i komemorativnim skupom obilježena je 27. obljetnica stradanja Škabrnje u Domovinskom ratu. Žrtvama Škabrnje uz mještane došli su se pokloniti i prijatelji Škabrnje iz cijele Hrvatske. Više od 15.000 ljudi u nedjelju poklonilo se žrtvama Škabrnje. Komemorativnim programom i kolonom sjećanja obilježena je 27. obljetnica stradanja Škabrnje. Težak dan, mi se osjećamo sati jer smo i mi veliki stradalnici. Znači, u Domovinskom ratu smo izgubili 244 branitelja, 360 smo imali zarobljeni 8 mjeseci. Tako da smo od 17.000 Hrvata, ostalo nas je 2.500 Hrvata u Bugojnu. Tako da smo veliki stradalnici. Ali evo, tu je žada i sveta nas, to imamo bar svoje nešto. Teške kao i svake godine, prisjećajući se svojih poginulih suboraca i civilnih žrtava rata i ovdje u Vukovaru i diljem Hrvatske, bol koja se javlja u sjećanju na njih, ali i ponos što smo sudjelovali u tako velikom i značajnom događaju za Republiku Hrvatsku i stvaranje Republike Hrvatske. Kopnog dana 18. studenog 1991. ubijeno je 43 civila i 15 branitelja. Broj škabrnskih žrtava do kraja rata povećao se na 86. Nakon rata još ih je šestero poginulo od minsko-eksplozivnih naprava. U Škabrnji nema ni jedne obitelji u kojoj netko nije stradao. Ja sam inače emotivno vezana za Škabrnju. Ovdje sam živjela s hrvatskim braniteljima mjesec dana te 91. I osjećaj ponosa zbog, evo, bar na ovaj dan da se Hrvati okupe i jedan dan u godini posvete žrtvama Škabrnje i svih ostalih mjesta koji su isto na ovaj dan stradali. Ono što boli, to je nedostatak istine, nedostatak, u stvari, popisa svih zločina koji su se na ovaj dan dogodili i isto nekažnjavanje zločinaca, jer to je nešto što ostaje kao, istina ostane zakopana sa kostima naših mrtvih, a onda će niknuti i klijati tražeći istinu i pravdu. Toga, nažalost, danas. Smatrate li da se radi nešto po tom pitanju? Pa nekakvi mali pomaci jesu, ja mislim da je više to na neki način medijski istaknuto da bi se na neki način pokušalo oprati nerad institucija, tu prvenstveno mislim na USKOK, na DORH, na MUP, znači sve one koji su svih ovih 27 godina zapravo bili plaćeni za svoj nerad i na neki način stvara se privid da se sad odjednom traži istina i pravda, a znamo već da su mnogi zločinci i umrli i svjedoci da su umrli i zapravo se pitamo tko nam to vodi državu i čemu sve ovo vodi, jer nakon 27 godina i da hoćemo ne možemo istjerati pravdu na vidjelo. Kolona sjećanja poginuli u mislima i srcima dostojanstveno je išla do spomen obilježja masovne grobnice, gdje je u ime svih izaslanstava podno središnje križa vijenac položila zajednica udruga civilnih stradalnika Domovinskog rata. Komemorativnim programima nazočio je izaslanik predsjednice Republike Hrvatske, načelnik glavnog stožera Oružanih snaga RH, general zbora Mirko Šundov, te izaslanik predsjednika Hrvatskog sabora i potpredsjednik sabora Milijan Brkić, kao i saborski zastupnici, ministri, predstavnici Zadarske županije i grada Zadra, te brojna druga izaslanstva. Prisutan je bio i general Ante Gotovina, te zapovjednik obrane Škabrnje Marko Miljanić. Ja se osjećam vrlo tužno, vrlo tužno. Možda bi bio malo sretan da je bar neko odgovarao za ono što je, zbog čega smo danas ovdje. Ali doista, sramotno je, baš je sramotno da nikada niko nije za to odgovarao, a i tvrdim, ovdje odgovorno tvrdim da nikad neće niko ni odgovarati, nastavljajući ovako ovom politikom i ovo što se danas događa u Hrvatskoj državi. Lijepo je što je došlo polovice vlade ovdje i doista hvala im za njihovo učešće, za njihovu brigu, za njihove suze, za sve. Hvala svakome ovdje koji je došao. Ali
nećemo s tim ništa napraviti ovome kraju, niti ovome selu, niti ovi napaćeni ljudi, niti svim onim koji su napaćeni u Hrvatskoj, ako ne osudimo nikoga za ratne zločine, a da oni slobodno šetaju po Hrvatskoj državi i da, znači, i da imaju određene beneficije, a moramo priznati da u zatvorima ima puno hrvatskih branitelja koji su, znači, procesuirani, a oni koji su napadali, znači Srbi, njihova JNA i agresori, sam vrh JNA i sam Ratko Mladić nikada nisu ni će odgovarati. A ja ovdje nudim svima da ću svima dati adrese od tih pukovnika i generala gdje se nalaze, da im mogu slobodno hrvatsko pravosuđe naći. I u Novom Sadu, i u Beogradu, i u Valjevu i tako dalje. Ja znam gdje se koji nalazi, ako je neko zainteresiran, da ću mu adresu gdje ko od njih živi. Škabrnja je jedna od krvavih postaja križnog puta hrvatskog naroda kao samostaljenju i stvaranju Hrvatske države. Danas smo ispunjeni ogromnim ponosom, ogromnom i velikom zahvalnošću i sa dubokim poštovanjem prema onima koji su dali svoje živote. Njihova žrtva, a oni su žrtva velikosrpske i četničke agresije, ne smije ostati zaboravljena, ne smije ostati prepuštena zaboravu, a svi mi moramo dati dodatni napor kako bi se počinitelji tih strašnih gnjusnih zločina otkrili, procesuirali i da napokon žrtve i njihove obitelji nađu mir, a da hrvatsko društvo, hrvatski narod i hrvatska država žive u pravdi i u miru, što su pretpostavka za razvoj i za prosperitet hrvatskog naroda i hrvatske države. Misa za sve stradale u Domovinskom ratu služena je u crkvi Uznesenja Blažene Djevice Marije, a predvodio ju je monsignor Juraj Jezerinac, vojni biskup u miru. Istaknuo je kako ove događaje ne smijemo prešutjeti jer bi šutnja značila prešućivanje povijesti, a njezino nepoznavanje moglo bi biti izvor novih sukoba. Zato se s istinom, koliko bila bolna, moraju suočiti oni koji su zločine počinili, jer bez istine nemoguće je istinski suživot. Riječi su biskupa Jezerinca. I mještani Nadina danas su se prisjetili svojih mještana koji su život izgubili u Domovinskom ratu. 14 civila i 5 vojnika položili su svoj život na oltar domovine, a troje ih se još smatra nestalima. Povodom 27. obljetnice stradavanja hrvatskih branitelja i civila Nadina i Škabrnje, Udruga hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata Benkovac organizirala je mimohod Da se ne zaboravi. Kod spomen obilježja u Nadinu položeni su vijenci i zapaljene svijeće za njihove mještane. Troje Nadinjana još se smatra nestalima, a 14 civila i 5 vojnika ubijeni su u masakru kakav ovo selo ne pamti. Nema papire u sebe momentalno, ali da je on ubijen iz puške, svaka čast, jer su borili jedno protiv drugog. Ali on je sav iz masakriran, Bože sačuvaj. Studeni je mjesec tužnih obljetnica, Vukovar, Škabrnja, Nadin. Iako je svima na usnama uvijek rečenica oprostiti, ali ne zaboraviti, teško je ići dalje sa spoznajom da to zvjerstvo nikad nije kažnjeno. Što su napravili tada, prije 27 godina, četnici i oni koji su htjeli okupirati našu domovinu i način na koji su oni to napravili, onako zvjerski, onako kako su htjeli. Kad pogledate ono što su napravili od Vukovara, oni su u njemu živjeli onakvom kakav je bio razrušen. Da li su oni to željeli, da li to njihova zemlja? Pa nije. Ponašali su se prema njoj onako kako se normalno neprijatelj ponaša prema tuđem. To su radili sa našim Hrvatima, sa svema onim što je bilo hrvatsko, sve su uništili. I normalno da poručujemo da ćemo obilježavati uvijek ovo i poručujemo da im nećemo dozvoliti više da se ovo dogodi. Obitelji su tužne, najviše ih boli to što nitko nije odgovarao za zločin. Kako u Škabrnji, tako i u Nadinu. Mislim da je to najveći problem ovog društva. Nestali, poginuli civili, poginuli branitelji. Evo, Škabrnja jučer, dostojanstveno, mnogo ljudi iz cijele Hrvatske, ali ne osjećamo onu zadovoljštinu i ponos na nje puno manji zbog toga što nitko nije odgovarao. Imena uklesana na spomen obilježju svjedoče o činu za koji je teško vjerovati da jedan čovjek može napraviti drugome. Ali tu su kao i upozorenje da se više nikad ne dozvoli ponavljanje ni Vukovara, ni Škabrnje, ni Nadina. Grad
za nje ne brinite. On je sve vrijeme bio u vama. Riječi su Siniše Glavaševića koje su se svima usjekle u pamćenje. Da je grad heroj u mnogima, govori podatak da je u nedjelju 27 godina nakon potresnog stradavanja Vukovara i njegovih ljudi, gradom u koloni sjećanja prošlo 65 tisuća ljudi. Vukovar, mjesto posebnog pijeteta. Komemorativni skup okupio je 65 tisuća ljudi iz cijele Hrvatske s mislima na heroje Vukovara, branitelje i civile. Do pada Vukovara, prema podacima Opće bolnice Vukovar, poginule su 1624 osobe, a ranjeno ih je više od 2,5 tisuće. U logore je odvedeno oko 7 tisuća, a iz grada prognano 22 tisuće ljudi. I nakon 27 godina aktualno pitanje je procesuiranje zločinaca. Iznimno visoki osjećaj, kao i svake godine, bez obzira na protok vremena, uvijek na današnji dan ovdje u Vukovaru, osjećaji su usmjereni prema usjećanje na naše žrtve, na naše hrabre junake obrane i na civilne žrtve koji su odavde iz bolnice odvedeni na Ovčar. Preko 300 se još uvijek traži kao nestali. Da, nažalost, još uvijek intenzivno radimo na tome, ali evo, još uvijek je veliki broj nestalih. Nastavit ćemo i ne samo u ove dane, nego svakodnevno kroz godinu radimo na tome da pronađemo svaku nestalu osobu. Ima li tu pomaka? Je li komunikacija sa Srbijom u posljednje vrijeme bolja? Mi činimo sve kako bismo bili odgovoran partner na način da inzistiramo na profesionalnoj i odgovornoj suradnji. I tako ćemo i nastaviti. Prije svega bi izrazio pijetet i duboko poštovanje svim braniteljima i civilima čije se žrtve stradavanja, ali i iznimne hrabrosti prisjećamo na današnji dan u njihovom gradu i našem gradu Vukovaru. Što se hrvatske policije tiče, ono što radimo intenzivno, pogotovo ove godine, je istraživanje ratnih zločina koje radi posebna radna skupina osnovana u veljači, koja je ove godine podigla broj kaznenih prijava 35% u odnosu na prošlu godinu, koja je za Ovčaru podigla 3 kaznene prijave za 4 ratna zločina. To je put kojim idemo dalje i siguran sam da će biti još rezultata. Danas se prisjećamo žrtava, prisjećamo se naših poginulih, ubijenih, nestalih hrvatskih branitelja i civila. Radilo se o velikoj tragediji, o velikoj nesreći, međutim to je bila bitka koja je presudila, koja je odlučila i koja je dovela do konačne pobjede Hrvatske u Domovinskom ratu. Ovo je i poruka, grad Vukovar, tragedija Vukovara, poruka je ne samo hrvatskom narodu, već i cijelom svijetu da je rat najgori način rješavanja sukoba, rješavanja problema, da uvijek trebamo tražiti rješenja mirnim putem, pregovorima, pritom naravno vodeći računa o dostojanstvu i dignitetu svakog naroda. Na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata položeni su vijenci i zapaljene svijeće. Sutra započinju radovi sanacije kolničke rekonstrukcije u ulici doktora Franje Tuđmana. Na snazi će stoga biti privremena regulacija prometa, a planirano trajanje radova je 2 tjedna. Sanacija kolnika u ulici doktora Franje Tuđmana u obuhvatu od raskrižja sa ulicom Nikole Tesle do kružnog toka na Meladi započinje sutra, u utorak. Stupanjem na snagu privremene regulacije prometa poništit će se stajalište kod Trgovačkog suda, s tim da će autobusi s Male Pošte ići Radićevom prema Benka Benkovića pa na put Bokanjca. Građani se mole za strpljenje i poštivanje znakova privremene regulacije prometa. Radovi bi trebali završiti do 1. prosinca. 10. po redu noć kazališta u Zadru održana je u Hrvatskom narodnom kazalištu i kazalištu Lutaka Zadar. Odrasli su tako uživali u hit predstavi Balon, dok je najmlađoj kazališnoj publici bila servirana juha od bundeve. Jubilarna noć kazališta unatoč hladnoći u kazališta je zmamila brojne Zadrane. Najmlađi su uživali u predstavi Juha od bundeve, Zadarskog kazališta Lutaka, ali i nastupu dječjeg zbora Tintilinić. Spomenutoj manifestaciji jedan od ciljeva je popularizirati kazalište, učiniti ga bližim svim generacijama. Po broju zainteresirane publike tijekom cijele godine čini se da je i uspjela.
Ja sam zaista zadovoljna i ponosna da mogu reći da i ove godine su se sva naša publika odazvala u velikom broju i telefoni su nam stalno zvonili, sve rasprodano. Svake godine dižemo broj publike u kazalištu Lutaka Zadar. Sigurno jedan od razloga je i ovaj. Svaka popularizacija kazališta općenito, pa kazališta za djecu i mlade je dobro došla, jer nekako mislim da kazalište kao takvo je možda zapostavljeno, možda manje vidljivo nego neke druge aktivnosti u našem društvu. U predvorju Hrvatskog narodnog kazališta otvorena je izložba plakata u povodu 100. obljetnice rođenja Ante Brkana, koja je organizirana u suradnji s Nevenom Štokić i Galerijom umjetnina Narodnog muzeja Zadar. Fotografije Ante Brkana, majstora hrvatske fotografije, fantastične fotografije koje nas svaki put iznova oduševljavaju, Zadar nekad, lica, mali ljudi, razne situacije, mislim, vrlo, vrlo interesantne fotografije koje krase naše promotivne materijale i evo, mi smo sretni zbog te suradnje. Noć kazališta u zadarskom HNK-u nastavila se hit predstavom Balon, koja diljem Hrvatske osvaja srca gledatelja. Balon je premijerno izveden u ožujku i dobio odlične reakcije kako zadarske publike, tako i na gostovanjima, odlične reakcije, tako da vjerujem da će i danas publika koja nije do sad pogledala predstavu uživati u Balonu. Mate Matešića, inače predstavu je režirao Zoran Mužić, u predstavi igraju odlični glumci. Drago mi je, lijepo je kad nešto kreirate i kad tako odjekne kod publike, onda je zadovoljstvo veliko. Iz godine u godinu sve veći interes za ovom manifestacijom. Zadranima je ova večer ujedno i povod za izlazak. Toliko smo čekali ovu noć kazališta i bili smo tako oduševljeni. Na kraju smo se premišljali hoćemo doći ili ne jer je strašno hladno, ali jesmo ipak. Što bi poručili onima koji ove godine nisu došli ili neće da doći? Da svakako dođu. Kad je noć kazališta, to je prilika za svih koji ne mogu inače, jer je možda zbog karte i zbog nečeg drugog. Ja se sjećam kad sam tek radila, onda sam molila one studente da mi daju da mi posude jeftinije studentske karte i onda sam češće odlazila u kazalište nego sad, baš upravo sa prijateljicom. Lijepo je, ovo je tako, zajedno, mene to smiruje i mislim da bi ljudi trebali malo više ići u kazalište. Noć kazališta održala se u 56 mjesta u Hrvatskoj, a tijekom večeri i noći 100 kazališta igralo je 120 vlastitih predstava. Na bazenu Višnjik održan je jubilarni 10. miting Sveti Krševan. Natjecanje se održalo u organizaciji Plivačkog kluba Zadar. Na bazenu Višnjik održan je jubilarni 10. međunarodni miting Sveti Krševan u organizaciji Plivačkog kluba Zadar. Ovo natjecanje je od posebne važnosti jer se održava u sklopu programa obilježavanja Dana grada Zadra i blagdana Svetog Krševana. Dojmovi odlični, jako nam je važno da svi klubovi gostujući budu zadovoljni što jesu. Tome sigurno doprinese i popratni sadržaj natjecanja, tako da je evo i ovaj treći dio koji traje najkraće, pa nam to svima bude drago jer prvi dio natjecanja se dosta oduži, je prošao u najboljem redu i sad samo želimo samo sretan put svima kućama. Kako je prošao Plivački klub Zadar? Od strane Plivačkog kluba Zadar jako puno osobnih rezultata, jako puno plivača koji su isplivali kvalifikacijske norme za predstojeće državno prvenstvo kadetsko u veljači, a došli smo i do 3 odličja. Naš kadet Erik Perović osvojio je srebro u disciplini 100 metara delfin u B kategoriji, a kadetkinja Lucija Klasić 2 bronce na 100 metara slobodno i 200 metara leđno. Natjecanje se održalo u 3 dijela plivanja. Subotnji dio održao se popodne, a u nedjelju su se utrke održale ujutro od 9 sati i popodne od 15 sati. Podijeljene su posebne nagrade za najuspješnijeg plivača i najuspješniju plivačicu natjecanja. Posjetitelji su uživali uz bogat program te druženje uz kolače, piće i lutriju s velikim fondom nagrada.
Danas je prevladavalo pretežno oblačno vrijeme, a kako nas očekuje sutra, pogledajte u vremenskoj prognozi. Danas je prevladavalo pretežno oblačno vrijeme. Puhala je umjerena do jaka bura, a podnove lebita s olujnim udarima. Najniža jutarnja temperatura od 4 do 8, a najviša dnevna od 10 do 15 Celzijevih stupnjeva. Vrijeme sutra nestabilno. Obilna kiša ponegdje praćena grmljavinom. Puhat će jaka i olujna bura. Najniža jutarnja temperatura od 3 do 8, najviša dnevna od 9 do 13 Celzijevih stupnjeva. Hvala vam na pozornosti. Bilo je to sve u vijestima dana Adriatic televizije. Ugodan ostatak večeri.